Nema u pozadini, ma jebeš tu pozadini, sam ti jedno nisu. Kad mi se makne ovaj tu, onda ću se javiti. Šta bi on sad zamišljao? Šta bi zamišljao da će on sad ovdje napraviti? Per, ništa drugo. Neće rezimirati naše zahtjeve. Malo pojasniti to, ako mora. Ne znam kako. Blizu usta trebaš. Gledajte, ja bih mislim... Ja ovo nisam nikako niste, pa ne znam nikako. Njega, ali evo, hvala još jednom svima na dolasku. Drago mi je da smo se okupili napokon evo ispred cementare. Ovo je u biti bio zaključak svega ovih zadnjih 6 mjeseci što smo radili kao inicijativa grupa građana mjesnog odbora Stoja i mjesnog odbora Smeti Polikat Sisplas. Od prvotnih razgovora sa upravom i Zavodom za javno zdravstvo Istarske županije do one javne tribine koje ste mogli sve čitati u medijima, do prijave Državnom inspektoratu koji je nakon uviđaja utvrdio visoke vrijednosti koje i takve premašuje. Znači, nije mu ni to dovoljno, nego premašuje i te vrijednosti i naravno kad to usrednite na 24 sata, sve 5 operacije uspjela pacijentu dosta, stvarno je dosta, idemo i prema ministarstvu zdravlja, tu je još zavod. Mi smo sve probleme sa bolnicom riješili, ništa više njih, ne moramo ni pitati i tražiti, evo to je to. Hvala. Znači, do kraja godine. A sad ja se nadam da hoće biti ili neće. Ja bih volio da bude. Evo, gradonačelniče, danas smo ovdje za da nigdje u Europi nema zagađenja zbog ovakvih stripa. Upravo zbog toga mi smo pripremili tužbu protiv tvornice, to je evo zadnja informacija. Dakle, vezano za povišene razine čestica i svega što je povišeno ovdje, nekoliko puta više naprijed nego u tvornici Koromačo. Tako da je to naša zadnja instanca koju možemo napraviti. Također očekujemo dolazak ministara ovdje da se taj problem riješi. Također završili smo i završavamo zapravo nabavu vezano za posebno laboratorijske istraživanja mijenih čestica koje jesu. Zbog toga su komentari da taj uređaj koji smo postavili nije meritoran. Pa evo, bit će meritoran ono što kaže stručni laboratori ovlašteni. Također, ako tvornica, iako redovito razgovaramo i to javno, ne pređe što prije nove tehnologije, jedno što je moguće je da zatvore tvornicu, ne znam što drugo reći. Ovo je sad prešlo svaku već mjeru i ne samo buke, razine čestica, nego svega. Također, ovim putem molim tvornicu neka objavi rezultate, bez imena naravno, sistematskih pregleda radnika koji rade u tvornici. Dakle, ima li tu kakvih novosti, što je s time, jer imamo i ljude koji rade u tvornici, naši sugrađani također, koji zarađuju svoju plaću. Prema tome, mi želimo da se rade, da ljudi rade, da imamo industriju, ali zdravu industriju, ekološku industriju koja je moguća u cijelom svijetu, pogotovo onda u našem gradu. Prema tome, mi smo također, moram napomenuti, još u veljači pisali Državnom hidrometeorološkom zavodu vezano za Fiželu. Oni su nas uputili na ministarstvo, podnosno ministarstvu pisali, mi čekamo te odgovore stalno, razgovarao sam s doktorom Stojanovićem, mi ćemo imati u ponedjeljak sastanak i županija, i zavod, i tvornica, i grad vezan upravo za te mjere. Na tome, mislim da smo maksimalno iscijedili što se nas tiče kao grade, gradske uprave, mene kao gradonačelnika, što sve moramo propitivati i želimo javno progovarati o tom problemu. Na tome, tu smo došli dati potporu. Ovo je gradska tema, treba zaštiti zdravlje građana, kao što se rezolutan oko Kaštijuna, tako se rezolutan oko ovoga. Oni su obećali da će preći što prije na plin, mislim to je krajnje vrijeme ako će se to dogoditi, moraju biti jasni. Sastanak koji će biti javni je, koliko mi je poznato, 17. rujna. Također, ali evo, počelo je, drago mi je da se stvorila inicijativa građana koji će jasno javno progovarati. Treba ovo što je rekao kolega Jurišić, što je moguće više mail adresa slati na ministarstva da dobijemo konačne odgovore.